Šiš, što to leti naokolo? Lastavica? Vjerojatno šišmiš. Misli da sam stablo, tako slijep. Zar ptice nemaju njuha? Metem psihoza. Vjerovali su da se od tuge možeš pretvoriti u stablo. Tužna vrba. Šiš. Evo ga, smiješni mali jadnik. Tko zna gdje prebiva? Gore u zvoniku. Vrlo vjerojatno, zakvačen nožicama visi u mirisu svetosti. Mislim da ga je zvono uplašilo. Čini se da je misa završila. Čuo sam kako svi moli za nas i moli za nas i moli za nas. Dobra je zamisao to ponavljanje. Isto je i s reklamnim oglasima. Kupi u nas i kupi u nas. Da, vidi se svjetlost u svećenikovoj kući. Njihova skromna večera. Sjećam se pogreške u procjeni kad sam radio kod Toma. To je 28. Imaju 2 kuće. Brat Gabriela Conroya je kapelan. Šiš. Opet. Tko zna zašto izlaze noću kao miševi? Oni su miješana vrsta. Ptice su nalik na skakuteve miševe. Čega se plaše, svjetla ili buke? Bolje da sjedim mirno. Sve je to instinkt, kao što je ona ptica za vrijeme suše došla do vode na dnu vrča bacajući unj kamenčiće. Liči na čovječuljka u plaštu s malim rukama. Krhke kosti. Gotovo da vidiš kako se svjetlucaju. Neka vrsta modrikaste bijeline. Boje ovise o svjetlosti koju vidiš. Zagledaš se na primjeru sunce kao orao pogledaš, zatim u cipelu ugledaš žučkastu mrlju.